Evo, načelniče, da čujemo kakva je situacija u Bebrini. Pa trenutno je stanje pod kontrolom na svim punktovima i ljudi su na terenu istovarljaju vreće iz bivših poplavljene općine Orijovac. Su dovezli 4 labudice, sad su na punktovima u Kanjiži, u Dubošcu i na Grliću istovarili. U slučaju da nešto krene po zlu, da imamo gotove vreće, ljudi se ne moraju toliko mučiti, tovariti, slagati. Ovako imaju odmah gotove vreće. To je u početku bio problem, sad je to, mislim da će biti stanje u redu. Imamo informaciju da je na nekoliko mjesta bilo jako kritično. Pa je, bilo je, u nedjelju je bilo najkritičnije na ovome potezu Grlić, tu smo jedno 100 metara, tu je radilo jedno 300 ljudi, tu smo 100 metara folije metili, 30 centimetara pucanika koje je stvorilo jedan tampon da ne diže i sada to procuruje dosta. I pojavio se još jedan, sve smo pripremili, ako bude po zlu, opet ima i folija, ima sve, sve ćemo srediti i to je to. Da kažemo, riječ dio evakuiranim. Oko 500 ljude, čuo sam da je evakuirano iz predostrožnosti. Djelomična evakuacija je proglašena. 170 ljudi je otišlo u organiziranom smještaju, a 500 ljudi, 520 i nešto, uglavnom oko 700, ali ovi su otišli u privatne režije, otišli su do svoje rodbine i ovo. Ovi su smješteni u susjednoj općini Stupnik, dobro im je, zadovoljni su, neki nisu, neki odu kući pa se vrate, blizu smo, imaju neki stoku i hrane i tako. Uglavnom je stanje i tamo dobro. Jučer je posjetio biskup Škorčević, bili smo tamo, trebala je krizma biti u Bebrini, sad još ne znamo da li će biti u nedjelju krizma, ali mislim da neće. Uglavnom, evo, sada je stanje i tamo i jamo je dobro. Znači, nastavlja se i dalje dežurati? I sada je jedno 30 ljudi na nasipu, patrole redovne, na punktovima imaju ljudi i oni nam dojave, dobro smo organizirani po svim mjesnim odborima, tako da informacija ide sa terena na mjesni odbor, s mjesnog odbora dolaze ovamo, imamo 7 mjesnih odbora, 3-4 su ugrožena i tako da je stvarno ja organiziran. Iz početka je bilo malo i štekanja i od nas i ovo, uglavnom je dobro. Načelniče, ne dogodilo se, ali u slučaju da pukne ovdje nasip, koliko bi bio prostora ugroženo? Pa, bilo bi cijela općina ugrožena i to dobrano. Stiglo bi do slobodnice? Sigurno bi. Došlo bi do slobodnice i dole do, najmanje do ovoga autoputa bi to bilo. Molim vas da se sam predstavite radi potpisa. Ja sam Stjepan Jakić, načelnik općine Bebrina.